Prekidamo naš svakodnevni program zbog sasvim nesvakidašnjih okolnosti. Upozoravamo stanovnike Kanzasa da nam se nevjerojatnom brzinom približava uragan. Ide prema nama tolikom brzinom da mu još nismo stigli dati ni ime. Jeste li se ikada zapitali što se nalazi s one strane duge? Želite pustolovine, nepoznatog i bijega iz svakodnevice? Želite li posjetiti mjesto na kojem ništa nije kao što se čini? Osturs nudi izravne letove po promotivnim cijenama. U aranžman je uključen izvan kontinentalni doručak te mali jastučić za spavanje.